Izašao na teren i ja sam kao zapovjednik Žoca zvala članove Žoca i obavijestila da se Žoc diže. I nakon toga se dogovorilo sa Dinom i krenula je akcija. Evo sad bi ja dala riječ Dinu da on kaže par riječi načelniku i ravnatelju. Možda samo da kaže koje su sve službe na terenu? Ovako, to bi možda mogla prepustiti, ali mogu reći, znači tu su i djelatnici i kapetanije, i vatrogasaca, i svi djelatnici Medulina, i policija je na terenu, i sve, znači službe koje trebaju su sad trenutno na terenu. I vidite sami da je akcija počela čim smo se mogli organizirati, a jako brzo su se isto počele postavljati i brane nakon prvih informacija koje smo dobili. Evo, sad bi stvar... U okviru županijskog operativnog centra, vatrogasci su dobili zapovjed da se angažiraju sve vatrogasne snage sa vatrogasnog područja Pula, grad Pula, grad Vodnjan i sve općine, i sa područja vatrogasnog područja Rovinj i vatrogasnog područja Labin. To su znači javne vatrogasne postrojbe tu Pula, Rovinj, Labin, dobrovoljna vatrogasna društva vatrogasnog područja Pula, ja ću ih sve po redu nabrojiti, Karoj, Bažana, Vodnjan, DVD Pula, Medulin, Ližnjan, Savičenta i Marčan. Svi su oni tu. Tu je negdje oko gotovo po 80 pripadnika vatrogasnih službi. Zajedno sa vatrogasnom službom tu obavljaju posao i djelatnici komunalnog servisa, komunalnih službi općine Medulin. I tu su ostale službe koje su pozvane da po funkciji funkcioniraju, to je policija, znači koja je ovdje, koja obavlja svoj dio posla. Tu je javna ustanova Kamenjak i ona itekako prati situaciju i pomažu djelatnici, tu su na terenu. Prema tome, ja samo mogu istaknuti zadovoljstvo s obzirom da je nedjelja, da je to bilo nepovoljno vrijeme. Tu smo vrtimo vrijeme oko ručka, lijepi dan, da smo mi u vrlo kratkom vremenu skupili ljude, u vrlo kratkom vremenu reagirali. Lučke uprave su stavili na dispoziciju brane, kao što vidite tu upijajuće. Lučka uprava Poreč, Rovinj, Pula, Raša, odnosno Rabac. Vatrogasci su dopremili i još dopremaju te brane. Evo ga, opasano je područje i radi se sve ono što se smatra da se stručno može napraviti po mogućnosti dok traje dan. Taj će posao trajati i druge dane. Niste rekli, dobili smo informaciju iz aviona, znači dva su aviona bila u zraku, jedan kojega je općina Medulin angažirala, a to je aeroklub Campanož, i drugi je došao državnom linijom, bio je vojni avion Pilatus koji je preletio područje i dobili smo slike stanja. Stanje nije ni alarmantno, tako je kako je, mi sada na temelju toga poduzimamo mjere, ali brane sve to što je stavljeno kako treba. Ja dalje ne bi imao ništa ovdje dodat, angažirano je nekih 20 vozila i 5 plovila koja rade. Vatrogasno plovilo i plovilo ljudi koji su nam dali tu na dispoziciji sa područja da možemo odrađivati plus. Izašao sam na teren, podignuo sam odmah protokolarnu službu općine Medulin kako bi se prikupile što veće informacije.
Na samom početku želim zahvaliti svim službama koje su sada na terenu jer stvarno daju nadljudski napor kako bi se spriječilo širenje ovog onečišćenja. Kao što je gospodin Kozlevac rekao, dva aviona su bila u zraku, situacija je u redu, rješava se i bit ćemo ovdje dok ne saniramo ovu štetu.